slab. Blaženo nebo, ribe u zagrljaju. U spasonosnoj vodi, što u ljepoti svojoj želi postati slab. U odrazu i neba i vode, i ribe i ja. Maticom plive plivamo, i ribe, i odraz neba, i ja. Sve do slapa što ključa i kipi, ispod grada što sni. Utječemo se kapljama u slap. Slap što skače, što pjeni, buči i romori, i kali se spasonosnom ljepotom svog postanka, svog nestanka. I teče, i protječe. Koliko je kapi plive plivalo, koliko je riba i odraza neba slapom u vodu padalo, kao vodopad. Pliva ne nestaje, pliva postaje. Od rijeke jezero, od jezera rijeka, od rijeke slap. Ostaje vječna i teče i protječe i utječe. Utječe svojom spasonosnom blagodatnom ljepotom ispod grada što sni. I grad, i ribe, i odraz neba, i ja. Snivamo snove kraljevske. Snove krijesova ivanskih u odrazu kaplje u slavu.